U ovom izdanju Al Jazeera svijeta izdvajamo sljedeće priče. Zbog restrikcija na koje pozivaju u vrijeme pandemije, zdravstveni radnici u SAD-u na meti maltretiranja. Pritisak javnosti i posla pojedin je primorao na otkaz. Rudari u Demokratskoj republici Kongo rizikuju život zbog vađenja jednog od najtraženijih minerala na svijetu, potrebnog za električne automobile. Ko je grnčar iz geta i kako porculan, medij tradicionalno rezerviran za bogate, koristi u istraživanju nejednakosti, rasne i socijalne pravde. Al Jazeera svijet, nedjelja u 21:30.